Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu je rekao: spas je u dvije stvari, takvaluku i namjeri, a propast je također u dvije stvari, beznađu i samoopčinjenosti. Nekog je čovjeka, kada bi hodao, pratio oblak iznad glave. Jednom je naišao na nekog čovjeka koji je rekao: ići ću u sjeni ovoga čovjeka. Onda je onaj pomislio u sebi: zar neko ovakav da ide u mojoj sjeni, diveći se samome sebi? Kada su se razdvojili, oblak je otišao sa onim drugim čovjekom. Tvoja dobra djela su uspješna ako su od tebe odbacila opčinjenost samim sobom i samodopadnost. Tvoja zahvalnost ima uspjeha ako kroz nju uvidiš svoju nesavršenost i svoju nepotpunost. Bilježi se da je Hazreti Aišu neki čovjek upitao: kada ću znati da sam dobar i dobročinitelj? Ona mu je rekla: onda kada postaneš svjestan da si griješan. A kada ću znati da sam griješan? Ona mu reče: onda kada znadneš i postaneš svjestan da činiš dobro. Onaj ko hoće da u sebi uništi samodopadljivost, treba da se pozabavi sa 4 stvari. Da bude svjestan da je sva podrška od Allaha. Ako bude svjestan ove činjenice, onda će se posvetiti zahvaljivanju Allahu dželešanuhu i neće se diviti samome sebi i uznositi se. Drugo, neka pogleda i razmisli o blagodatima kojima ga je Allah obasuo. Ako bude tako uradio, onda će se posvetiti zahvaljivanju Allahu na njima i njegov udio u poslu i zaradi će se smanjiti u njegovim očima, tako da neće osjećati samodopadljivost. Treća stvar je da se boji da li će mu njegova djela biti primljena. Ako se bude pozabavio tim mislima, neće se imati kada diviti samome sebi. Četvrto je da gleda i razmišlja o svojim grijesima koje je počinio. Ako se u njemu pojavi strah od toga da bi njegova hrđava djela i njegovi grijesi mogli biti teži od njegovih dobrih djela, njegova samodopadnost će iščiliti. Kako da se čovjek divi svojim djelima, a još ne zna kakva će biti njegova knjiga? Njegova zadivljenost i sreća će se moći pokazati tek nakon čitanja knjige. Čovjeku je dovoljno znanja da se iskreno boji Allaha. Čovjeku je dovoljno neznanja da bude opčinjen i zadivljen svojim djelima.